Završena je posljednja faza u oslobađanju Kamiševahe od oružanih neonacističkih formacija. Pripadnici puka specijalne policije Ministarstva unutrašnjih poslova Čečenske republike su zajedno sa vojnicima 6. kozačkog puka raščistili sve do posljednje kuće, napisao je čečenski lider Ramzan Kadirov na svom Telegram kanalu. On je dodao da stanovnici Kamiševahe mogu sada da odahnu, jer su od danas slobodni od ukrajinske okupacije.